Koristio bih ovu priliku da našim pionirima poželim puno uspjeha na božićnom turniru u nedjelju. Želim im da kroz igru i druženja na terenu steknu nova prijateljstva. Također bih pozvao naše sugrađane koji su u mogućnosti da u nedjelju ujutru dođu u dvoranu i da pruže podršku našim mališanima. Pozdrav svima i vidimo se u nedjelju.